Programiranje u Pythonu, zadaci sa takmičenja. Zadatak prijevod. Napiši program koji implementira srpsko-engleski rečnik. Prvo se učitava spisak riječi i njihovih prevoda, a zatim korisnik od sistema traži da mu se prevedu neke riječi. Bilo sa srpskog na engleski, bilo sa engleskog na srpski. I ovdje sada imamo standardan ulaz, znači imamo prvo rečnik koji će biti uneto n riječi, a zatim imat ćemo m zahtjeva za prijevod. Ovdje imamo primjer. Rečnik ima 3 riječi, znači cat, kako se prevod na srpski, znači ove 3 riječi, i imamo 4 zahtjeva. I ovdje je zahtjev da nam na engleski prevede riječ pas, da nam srpski prevede mouse, da nam na srpski prevede lion i da nam na engleski prevede miš. I ovdje imamo izlaz. Znači riječi koje ne postoje u rečniku, potrebno da se ispiše znak pitanja za njih, a za ostale treba prevesti. Prvo ćemo uneti n, to je broj riječi u rečniku, i napravit ćemo dve strukture, neka bude engleski i srpski. Sr ćemo staviti i znači napravit ćemo dva rečnika. Znači koristit ćemo strukturu rečnika ovdje, jer nam je najlakši i najbrži je pristup. I sada ćemo popuniti ove rečnike. Znači sve ćemo učitati riječi, pratit ćemo sve da pogledamo na petlji i vidite, znači imamo po 2 riječi u svakom redu. I sada ćemo učitavati, znači engleska riječ i srpska riječ je input, znači učitavamo i razdvajamo sa split i ubacujemo u rečnike. Prvo ćemo u engleski rečnik, znači od engleska riječ će nam biti ključ i dodat ćemo srpsku riječ. A u drugom rečniku ćemo obrnuto. U srpski, znači srpska riječ će nam biti ključ, a prevod će biti engleska riječ. I sada smo popunili rečnik. Znači imamo dva rečnika i u zavisnosti od zahtjeva sa koje prevodimo koristit ćemo jedan ili drugi. I tako ćemo imati najbrži pristup. Sada ćemo učitati zahtjeve. I pokrenut ćemo ciklus. I šta je ovdje sada učitavanje? Ovdje sada učitavamo riječ na koju n ili sr na koju prevodimo, na koji jezik prevodimo i riječ koju treba da prevedemo. Znači sada učitavamo, neka nazvat ćemo ovako jezik i riječ jednako i to ćemo učitati isto sa input split, rastavit ćemo i sada ćemo da vidimo koji je jezik. Ako je jezik jednak n, znači ako je potrebno da prevedemo na engleski jezik, sada idemo iz rečnika, znači srpskog, da vidimo da li postoji ta riječ u ključu. Znači ako riječ koju treba da prevedemo, ako se nalazi u srpskom rečniku, keys, onda znači da ta riječ postoji i možemo štampati, znači sr od riječ. Znači ovdje ako riječ postoji u srpskom rečniku, ključeva, znači ako to postoji, onda možemo da je prevedemo i prevešćemo znači, tu riječ i ispisat ćemo njen engleski prevod. A ako ne postoji, onda štampamo znak pitanja. To bi bilo znači za engleski jezik, da prevodimo na engleski, a ako nije n, onda će biti sr, pa prevodimo na srpski. Ako je opet riječ ali u rečniku ovdje engleskog, .keys, ako se riječ nalazi, znači možemo da je prevedemo i štampat ćemo tu riječ, njen prevod na srpski. A ako ne postoji, onda ćemo znači štampati znak pitanja. Evo kao ovo. I to bi trebalo da je sve. Idemo ovdje i pokupit ćemo ovo. I da vidimo da li ćemo dobiti ovakav izlaz. Pokrenut ćemo. Evo ga. I enter. Evo. Znači za riječ pas dobili smo prevod, dok za riječ mouse
Dobili smo prevod miš, za reč lion nema u rečniku, evo kao što vidite, i za miš smo prevedli mouse. Idemo sada ovo da testiramo, skopirat ćemo, idemo na petlju, Python i ovdje ćemo raditi paste i pošaljemo na provjeru. I evo kao što vidite prošlo je sve test primjera. To bi bio znači zadatak prevod.